Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas, ljudi moji, igramo Pumpkin Panic. Tako, ljudi moji, srtam vam noć vještica, Happy Halloween, everybody guys. Igramo danas ovu igricu. Ovu sam igricu mislio igrati prošle godine, ali totalno je otišla u drugi plan, tako da reko ove godine moramo snimiti, tako da idemo pikati ovu igricu. Pumpkin Panic, idemo s Disney Play. Inače, ljudi moji, ovaj danas facecam snimam sa DJI Pocket 8.3, ja mislim, nemam pojma. Tako da ovako ga malo ga probavam, pa ovako ga malo gurnem, mislim, detektiram i facu i to, tako da neću ispadati iz kadra sada. Idemo get up, ovu igricu baš i ne znamo o čemu se radi, nisam siguran. Evo imamo neku vranu ovdje, kaže napokon nemamo vremena za gubljenje, idemo farmati. Uzmi ove sjemenke, pick upa i sa F, aha bit će on, van će me čekati, dobro. Ovo je ta sada igrica i mi smo sada ovaj, Pumpkin Man, nemam pojma, ovdje možemo šta? Kako ovo uđem, nemam pojma, vjerojatno sada ne možemo. Sada moramo ove sjemenke pokupit, a na F mi je rekao, možda i ovdje F, a je! E vidite, ovdje imamo puno na dogradnji, da brže čovjek ovoga trči, da imamo više valjda u velu ovoga vode i tako, ima ovdje svega i svačega, a bit ove igrice je da mi nešto sadimo u vrtu, mislim da mi je kamera gore sad, da mi je doli, gdje mi nešto sadimo u vrtu, ali kada noć padne neko čudovište dođe i počne nas ubijati, tako da, zanimljiva igrica. You can plant seeds in the area up there by pressing F, then water the water, nemam pojma, uglavnom zalijemo i sa space-a. Znači na F ako i posadi i sada stišćem se u space-a, ovo ko da mokri. I šta sad? If you need to refill water, you have a well down there. Hold F to refill your water. Aaaa, držati F, trebamo da refillamo. Znači, ovdje s desne strane nam je ovaj vrag. Voda i save, još pored ovo, naravno se ne znam šta je, ali to brzo trčanje. Ili? Nije, ne znam onda kako se ovo troši. Šta je ovo? Ovdje imamo neki brod. A onda 7 grančica i 5 ovih vragova. If you want to break your tools, you buy new research. You can do it of the workbench and your house, dobro. I ovdje trebamo 4 ova šarafa i moćemo pobjeći vada s brodom, nemam pojma. Gledao sam odavno ove gameplaye, tako da I don't know, ne sjećam se baš puno. Evo viš ovdje su ti ključevi, da ovdje otvaramo nove ove stvari. I tu ćemo moći saditi nove stvari. I šta bi ja sad trebao? If you can also use your lantern with R, but use it carefully. A R je lantern. I ovo je to gorivo toga lantera, dobro. I sad opet trebamo ovo zaliti, jel da? A, vidiš vragica. Dobro. I mi sad ovo trebamo čekati opet pa da moramo ovo zaliti. Inače, ljudi moji, hvala vam puno na ogromnoj podršci iz zadnjega videa iz The Long Drive-a. Za manje od 12 sati je video skupio preko 120-30 pregleda, tako da hvala vam puno, ostavite i ovdje like, priplatite na kanal ako želite da nastavimo još igrati horror serijale. Naravno, Feast of 1 će se nastaviti serijal i ako želite The Long Drive odražit će ga malo češći, ali dok dođe u raspored, ali neću više da čekate po 2 tjedna, tako da mislim trebam dovršiti Superland, First of Edom, serijal, ovako neke horror igrice, uskoro će biti GTA petica, roleplay, what's the noise, I have to go and you should hide. Jel ovo ono, ode on? Jel ovo ono, ja moram u kuću se sakriti, joj. Evo ti srca irudova što me poplaši. Lupa budala po vratima. A ove se mi čini svijeće kao životi moji, nisam siguran. Znači F ovdje se stisnemo. Increase water capacity. A vid nisam ovoga. Increase the refilling water speed. Aha, speed imam i ovo. Increase the player speed. Ovo mi je 12. Mogu i ovo na primjer. Corpse value. Pa ne znam, Ne znam iskreno šta bi sada stavio. Ja sad dobio nove sjeminke, jesam. Sad se isto opet dobio sjeminke, sad ćemo ovako opet ovo zasaditi i zalit ćemo i... Ovdje mi fali, ovo ćemo refuelat. Gledaj kako treba čovječe da napuni ovu svoju kanticu. Da napunimo mjehur. Kako je čudno iz ovoga... Iz ovoga kuta kamera. Onda bi ja mogo... A kako mogu sjemenke kupit? Šta je ovo ovdje? Ovo je... A selovo mogu... Šta bolam, za jedan dobijem 16. Ne, ozbiljno. 16 dobijem za jedan... Ovaj vrag. Increase the crop value, ovo... Aha, 20, pomogu sam ovo da mi... Bolje daje ove sjemenka i prodajem. I mogu možda ovo upgrade-a, to sam, a što da ne. Tako, vjerojatno ću umrijeti par puta pa ćemo vidjeti šta je onda najbolje da se odradi. Čovječe, ova stamina se isto brzo troši. Poslije ovoga bi mogli još otvoriti neki novi tamo vrt. Tako da moramo neke skuplje stvari isto saditi. Ovo nam je se već ovoga... Izraslo, još samo ovo trebamo pričekat. Ne znam koliko su oni ključevi, 10, 12, kojinca, nijem pojma. Ali morat ćemo nešto i odključati, nisam sigurno gdje mogu i sjemenke isto. Ovoga... I gdje... What? Nisam sigurno gdje mogu sjemenke one kupiti, vjerojatno tamo na onome stolu u kući. Još više sjemenki da mogu koristiti. A sad ima 7, u stvari evo sami valjda kao dobije. Nijem pojma. Možemo još ovih štapića skupiti. Vamo išli. Mada onda im je doliko od broda, lijevo od broda mi je trebalo... Koliko ono... 7 ovih desnih lišća i 4 ova kao drveta, nijem pojma. Ajde vidit ćemo to. Ovoga, ajmo vidjeti koliko uopće to triba, šta ja dobijem sad, ja mogu to ribe petat sa ovim, jel? 8 ovih 6 ovih, pa ne znam, ajde ređi bi sad ovo prodao, pa da mogu otključati vam ove nove. A mi to i uraditi. Sell. 140, vidiš, 140, dobro ovo para dadne. Idemo F, uzet ćemo neki ključ, unlocka nju, evo ga dolazi. Evo ga dolazi dušman. Unlocka nju cultivation area and better seeds. Unlock the new 80, možda pa 80 odmah, da. Evo vi, provaljiva vrata. Ne znam, bilo ovaj lakši ili bi odmah ovaj jači uzeo. Ajde. Ajde mi ćemo odmah ovaj jači i daj mi ove, a vidi moram kupit po 4, ajde daj mi 5. Šta je ovo, for walking in the dark, half refill per purchase. Aha, refuela, dobro pola. Šta je ovo, allow you to carry more seeds, aaa, vidiš 200, poroflenter. What? Vidi neka sjena ovdje, ne smijem biti ni u kući puno. Svašta. Čovječe, ne daju mi ni u kući da budim. Puno odmah nekakva sjena, ne znam sa koji sam ja otključio, sam ovaj. Nisam ovaj otključio, koji sam otključio, sam ovaj. Nisam ovdje crven, onda sam s desne strane. Šta je se sad čulo? A ovaj sam otključio. A dobro, vidiš, moću se ganjati. Moću se ganjati jer ima 2 ulaza, izlaza. To mislim, to je isto u ovom trenutku. Ajoj, gledaj sad. Čovječ, idemo mi u kuću. Idemo mi u kuću, sad kad je mrak. I ide ugasi ovaj lentar. I kako ću sad spavat? Šta je ovo? What? Kako ću sad... Sad moram ovdje čekat jutro ili šta? Ha? Nešto se čuje vani. Ideo mi ovo za alt. Vidi, nemam. Nemam više vode, moram. Moram vam, da ovo moram inkrisat ovu brzinu. Ovog refuela mog baketa. Neću da nekoga naletit. Čovječe, bojim se, pa ne znam kako će proći noć. Nešto se čuje, neki klaun. Tamo je desno. Doli je. Balon! Šta sad trebam? Aha, trebam ovo sad njegovom prijatelju dat. Trebam ga naći. E sad, gdje tebi? Evo ide dušman. Ide dušman, bješ, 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 bješ. Sad će doći. Sad će probijat vrata. Sad ne znam kako on brzo odmah ode ili... Evo ga, evo ga. Prođe nešto, neko krvavo. Šta je? Čeka, čeka, čeka. Ajde daj refuel da mi brže ide. I da sam brži isto i refuel. Jel otišu? Evo ga, biš, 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 unutra, bježi, bježi, bježi. Šta je sad? Jel mogu? Evo ga, evo ga. Lijevo je vama negdje. Idemo odmah ovo za alta. Vamo je negdje, odavno na nekog sredini. Ti si do vraga. Evo ga. Eto ti balon. Nemoj biti tužan. Ne, pali ovu lenter. Uf, šta je ovo? Čemo ovo ubiti? Neće, a? Ovo samo kao neki jump scare. I lantern će mi otići, vidiš. Idemo odmah ovo posaditi, a? Moramo ga refuelat. Stvar moglo bi ovamo koristiti. Uf, biži, biži u kuću, biži u kuću. Biži u kuću. Refuel, pola 24. Čovječe. Carry more seeds. 200. 1000 mi kojim se treba da ovo aktiviram. Pardon. Evo ga, dan je došao. Ovdje sad mogu još ovi. Sada moramo učinkoviti biti što se tiče ovi kad je dan. Znači što više ovoga posaditi, istražiti, kugu ovih grančica isto pokupiti. Tako da imamo što više. Ove vamo moramo pokupiti. Jel da? Ja šta je? Uuu, vidi koliko za ovo dobijemo para. A za ovo ja moram kupovati sjemenke, jel za ove? Kako nisam dobio sjemenke? Svašta. Vidi Jelena, ovo je ona što Jelena napada menščini. Koliko se sjećam. Vidi ova mi donosi grančice, ova vrana. Znači ja ću morati još ovi sjemenki kupiti. 5 je maks. More seeds. Eto ga, 10 da mogu. I sad ću i 10 posaditi ovdje. E. Na F moram. Evo ovako. Čovječe, sve potrošim na ovo. Idemo i ovo isto skupljati da zaradimo što više para. Sad ne znam kakav je završetak, ali opće to teško doći do ovoga završetka, tako da nikad nisam ovu igricu igrao. Pa ćemo probat. Jel mi još išta vrag? Ajde kad sam već ovdje da refuelam ovaj vrag. Evo, vrana mi donijela još ovu jednu grančicu. Napunit ćemo ovaj vrag. Evo, eno dolazi. Biže od ovog jelena, biže. Ovaj mora doći preko dana, vidiš. Sad će, evo ga. Aaaa, što lupa po vratima, sran te bila ni to čačina. A samo... A, vidi, mogu ovako ubližit kao. Znači, samo imam ove upgrade-ove. 30... Aaaa! Ajao! Pure die. Aaaa, sura 14 minuta. Retry! I sve iz početka sada. Jao, pa ja sam mislim imam 3 života. Nemoj me zezat. Evo, zalili smo sad ove i sad ćemo i opet zaliti. Idemo još jedan put pokušati. Sada sam ovoga kratko snimao video, 15-20 minuta, tako da još ću jedan put probati. Ja mogu ga refuelati doli, dobro. Idemo refuelat doli, sad ne znam šta je najbolje da ni upgrade-ova pisat, ovoga, da napravim. Mislim, ne znam stvarno šta bi, možda da sam brži opet i one sjemenjke, ili da odmah više sjemenjki kupim, ne znam. A vidiš, samo od ovoga teritorija dobijem sjemenjke. A od ovoga, bar ovoga desnog teritorija moram kupovati stalno sjemenjke. Tako da to isto zeznuto. Evo, sad ćemo ovo isto časkom zalt. Idemo odmah mi refuelat tu. A mislim sad da ga speedrunam. Tako da ne znam jel možda da onaj... Pošto sam preskočio trebao sam lijevi kupiti teritorij. A ja sam kupio desni i preskočio sam. Tako da ne znam jel pametno da taj, jel da odmah naskuplje idem. I odmah da puno kupim oni. I upgradeam onu vriću da mi može što više stati. Ne znam. Do tada ću morat već razmislit. Jo, mislim da sam sada ovo riješio, ja sam prvi put u prvom pokušaju samo jedan put ovo pokosio i to je to. Koliko se meni čini. Tako da ovo je već koji treći put ovo sadi. Ekstra. Idemo mi sada dalje. Idemo refuelat ovo, vidiš ono već je spremno opet za zaljevanje. Dobro. Zalili smo i sad ćemo opet refuelati čisto da imamo za kasnije. Kada budemo nešto novo saditi. Evo ga. Idemo mi ovo pobrat. Evo ga, dolazi dušman. Ostao mi jedan. Da li je moguće? Šprint. Nisam mislio, vi ste... Mogao se još dole ostati, ali tako ajde da me ne ubije opet. Sad ne znam je li on otišao ili nije. A mi odmah kupiti nešto ovdje, 80 je ovo. Možda da sam brži, ne znam, možda nam sada i ne treba to za početak. Što ti ča? Otišao je. Ja mislim da ova sirena kad je otišao. Bar se nadam da je to znak da je otišao. Dobro. A, vidiš ova grančica. Idemo refuelat. Još nije pala noć, ljudi, prva. Tako da ekstra sam ja ovo. Ekstra ja ovo rade, ono, speedrunam i sve to. Bar se tako nada. Bar sam, ono, više nego za prvi put. Idemo mi odmah sad ovo refuelat. I ovoga, ima da možemo pokupiti da možemo otvoriti tamo novi onaj vrt. I da moramo jače one biljke sadit. Probat ćemo još tako da ovaj ljudi video snimam danas 2.11. Tako da odmah ću vam večeras to izbaciti ovaj video. Tako da ne bi da previše dug video ni traje, da more na vrijeme izaći. Idemo mi sada ovo isto posaditi. Me čini da tek sada noć pada. Hoćemo doteći da ovu jednu neće, gledaj ovo. Ajde daj odmah i ovu da posadi ovoga, dobro. To jest zalijemo. Još nije pala noć. Jel se ovo nešto zbagiralo ili šta? Ili će tek sada noć past? Gledaj, za ove mi uvijek fali. Ajde. Dobro. Idemo sada napuniti. Definitivno moramo kapacitet da više vode imamo kod sebe ispod pazuha u džepu, ne znam di. I da mi ovo brže refuela i da sam brži. Tako da to nam dvoje treba. Gledaj ovo, za jednu im fala, ovo je namjerno ovaj developer napravio. Samo da se moram vraćati ovdje na početku. Evo i... to, izalit ćemo odmah ovu jer znam da će mi trebati. Čovječe, vidiš da ja imam već novaca, ja bi mogu već otvoriti tamo novo ono skladište svoje. Ne skladište, nego ovaj vrt. Totalno sam mogao to uraditi. Ajde idemo to uraditi. Idemo staviti da sam brži i sve. Idemo, mora više stati brže, refuelamo. Novi ključ i ovi ćemo odmah uzeti 5. Da smo brži i da mi je bolja prodajna cijena ovoga. Idemo prodati i ove. Dobro. Evo ga, ovaj dušman dolazi. Ajde i otvorit ćemo ovu pa ćemo upast u kuću. Dobro. Sad će on doći opet probijati vrata. Još nije noć pala. Još nije noć pala, 5 minuta ovoga već. Već sam... Bježi! Ubij me, kako me ubij na kućnim vratima, već sam ušao čovječe. Da, total coins, vidi 169, sada sam coinsa skupio. Za samo 6 minuta, ono sam malo prebio snimao 20, 15, koliko već skupio sam 70. Tako da moram se ovo speedrunati i brže sve odraditi, tako da... Ljudi moji, ako želite još ove igrice, stvarno je zanimljivo, ja bi još volio da ovo snimam, tako da vi ostavite like, pretplatite se na kanal, ako želite. Nastavim sa ovim serijalom ovoga, kako se zove ova igrica, Pumpkin Panic, jel, nemam pojma. Tako da eto, hvala vam puno na gledanju, uglavnom satak večer, dan, jutra, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav ljudi, čao, živjeli!